Vrijeme postoji u Americi. U naše krajeve prošle godine službeno stigao street workout, sve popularniji sport među mladim sportašima. Kao što i samo ime govori, radi se o tjelovježbi na otvorenom, a ono što je specifično potpuno je besplatan. Mladi sportaši koji prakticiraju spoj akrobacije, gimnastike, boksa i ostalih borilačkih vještina našli su načina kako da svoje vrijeme iskoriste tjelovježbom. Street workout to su body weight vježbe, dakle ulična gimnastika što bi bilo u prijevodu kao po hrvatskome. Znači radi se body weight vježbe i vježbe s opterećenjem na prećama, na razboju. U biti može se raditi bilo gdje, dakle i po gradu, u parku, bilo na prvo drvo, znači stvarno improvizacija, totalno vježbač je prepušten sam sebi, može raditi što god želi. Boom je krenuo, evo recimo na primjer Svetice workout, prvi klub kod nas, službeno je oformljen 1.6.2012. godine i od onda znači se počelo raditi na promociji tog sporta. Ove godine najveći boom u tome, dakle osnivali su se i drugi klubovi, počeli su ljudi masovno se baviti s time, osnivaju se klubovi, sad već postoji dosta klubova kod nas, znači uz Svetice imamo i na Kušlanovoj Street Brotherse, imamo u Trnovčici Trnover, na Bundeku, na Jarunu, dakle gdje god postoji nekakav poligon, ljudi se okupljaju, vježbaju, peticije razne se rade, traži se od grada, dakle to da nam pomogne i u tome, da se izgrade poligoni. Cilj nam je svaki park u gradu, ne samo u Zagrebu, nego po cijeloj Hrvatskoj, dakle da ima nekakvo vježbalište gdje bi ljudi to mogli trenirati. Petar je među onima koji je ovaj sport pokrenuo po zagrebačkim igralištima. Na Sveticama vježba s 30-ak sportaša i prema njegovim riječima ovo nije sport koji iziskuje trenera. Sportaši su naime prepušteni sami sebi. To je taj individualni sport, svako je prepušten sebi, znači ima volju raditi što god on želi. Znači svako će se naći u nečem. Nema ti dođeš i moraš raditi što ti kaže trener, nego dakle svako radi što želi. Iako ovaj sport možda djeluje opasno, ako se poštuju pravila gravitacije i anatomije tijela, nema mjesta za ozljede. Možete nam malo o ozljedama, da li postoje, da li ste vi možda imali nekakve nezgode? Pa na street workoutu ne. Imao sam ozljedu u teretani dok sam išao u teretanu i zato sam tu zaboravio teretanu. Meni je kralježak izletio i disk koji rekli su mi recimo da se ne bi smio baviti sportom godinu dana. To mi se desilo u 4. mjesecu prošle godine. Ja sam za mjesec dana krenuo sam na street workout, to me rehabilitiralo. Imamo čovjeka koji nam dolazi tu isto sa multiple sklerozom. U kolicima je dečko došao, danas hoda, tu vježba s nama. Eto, toliko o benefitima street workouta. Prema riječima voditelja Petra, ovim se sportom mogu baviti svi. Pa smo tako naišli i na Karlu koja uz rukomet dolazi i na street workout. Mezimica ekipe je došla na nagovor prijatelja i prema njezinim riječima sretna je što je poslušala taj savjet. Može bilo tko trenirati, dakle razni uzrasti od najmlađih do najstarijih. Imamo znači tu članove od kojih 12 godina, pa imaju ljudi kojih 70 godina da se bave sa street workoutom. Dakle, ne postoje ni dobne granice, niti granice ikakve, znači i cure i dečki i svi se bave sa tim sportom. Ovo su Antonio, Kajtaz i Skela, koji se posebno ističu u ovome sportu. Zašto baš street workout? Pa nemam pojma, jednostavno poanta je prva stvar to zajedništvo, ekipa, druga stvar ne mogu to s riječima ne može opisati. To kad se počne probijati određene granice, određen napredak, to je više stanje uma. Zanimljivost kod ovog sporta je kako svaki sportaš ima prostora svoje vlastite pokrete lansirati, baš poput Skele. Naime, on ima svoj već patentirani skok. Da. Dečki su iz svojih džepova izdvojili dovoljno novaca da svog najjačeg kolegu pošalju na natjecanje. Naša ekipa tu je sama financirala put za našu dvojicu najboljih članova za svjetsko prvenstvo u Latviji, u Rigi. Mi smo znači, njihove avionske karte platili iz svoga džepa koliko je ko mogao, dobrom voljom. I također ove majice smo znači, štampali i sami znači, ih platili kako bi mogli pomoći udruzi Veliko srce malom srcu, ali inače novac je tu manje bitan, ono koliko smo mi vremena potrošili znači, na sve naše događanja, na prezentaciju ovoga sporta i same te udruge, znači tu je
puno značajniji naš doprinos bio. Moj freestyle je bio većinom elementi snage, bez akrobatike. Zauzeo sam 19. mjesto od 35 natjecatelja. Zadovoljan sam sa svojim izgledom i drugi godine bit će još bolji. Uključili su se također u pojedine humanitarne akcije. Imali smo nekoliko evenata za kojima se iskupljao novac onima kojima je više potreban. Čak smo i naše majice. Znači, sredstva od njih smo davali za udrugu Veliko srce malom srcu. Tako da trudimo se koliko možemo. Jedan od boljih street workoutovca ima posebnu životnu priču. Rodio se bio, ko mali sam se rodio bez lijeve pretkljetke i dobio sam da ne bi smio kao naredbu, da ne bi uopće smio niš raditi, znači stroga zabrana vježbanja ikakvog sporta, ali eto, želja je nekak bila veća, jača i prošla kroz to. Uvjeti u kojima dečki treniraju nisu adekvatni za ovaj već svjetski poznati pokret i sport. Malo je žalosno da mi treniramo na takvim spravama u tim uvjetima, tako da bi možda i nama pomoć u obliku boljih uvjeta i novih sprava dobro došla. Od humanitarnih akcija do snage volje, dečki su dokazali da je samo nebo granica. Tu je zajedništvo, dakle, stečeš nekako samopouzdanje, stvara se prijateljstvo između ljudi, znači povjerenje koje je najbitnije tu, recimo kad se rade neki zahtjevni elementi sa više ljudi, znači ti ovisiš o toj osobi, neko te drži u nečem, ako te pusti ode, znači tu se razvija to povjerenje, druženje ljudi, sve kroz jedan trening. A kome biste preporučili ovo? Svima.